Dobrodošli u Osijek, prijestolnicu Slavonije. Nekoć keltsko i rimsko naselje imena Mursa, danas je gospodarsko, upravno, akademsko i kulturno središte Osječko-baranjske županije, u kojem su se tijekom prošlosti školovale brojne istaknute hrvatske ličnosti, poput Josipa Jurja Strossmayera, Vladimira Preloga i drugih. Pregled zanimljivih turističkih lokacija u gradu započinjemo simbolom otpora iz Domovinskog rata, a to je umjetnička instalacija imena Fićo Gazi Tank, također znana kao Crveni Fićo. Smješten uz križanje Vukovarske ceste i ulice Kneza Trpimira, ovaj spomenik simbolizira hrvatsku pobjedu nad agresorom u Domovinskom ratu. U gradu se svojim znamenitostima bez sumnje ističe tvrđa, barokni grad tvrđava koji su nakon pobjede u ratu protiv osmanskih okupatora konstruirale austrijske vojne vlasti, počevši od 1712. godine. Na području tvrđe mogu se istaknuti brojne znamenitosti, kao što su sveučilište Josipa Jurja Strossmayera, arheološki muzej, trg Svetog Trojstva, muzej Slavonije, crkva Svetog Križa, glazbena škola Franje Kuhača i brojne druge. Posebna pozornost može se skrenuti na crkvu Svetog Mihaela, ispred koje stoji kip Svetog Ivana Nepomuka. Radi se o katoličkoj crkvi u baroknom stilu, koja je dovršena sredinom 18. stoljeća. S druge strane rijeke Drave, odnosno na njezinoj lijevoj obali, nalazi se Krunska utvrda, kao i kapelica Kraljice Mira. Na tom području smještene su i spomen ploče hrvatskim braniteljima i dragovoljcima Domovinskog rata. Na putu od 3. gimnazije do Europske avenije nalazi se perivoj hrvatskih velikana, u kojem su postavljena popsja četvorice hrvatskih velikana koji su svoje obrazovanje stekli upravo u Osijeku, a to su Lavoslav Ružička, Josip Juraj Strossmayer, Mijo Kišpatić i Vladimir Prelog. Južno i zapadno od tvrđe nalaze se brojni parkovi i perivoji. U parku kralja Držislava može se skrenuti pozornost na spomenik palom domobranu, koji je podignut u čast palim pripadnicima 78. domobranske pukovnije generala Josipa Šokčevića. Autor spomenika je Robert Frangeš Mihanović, čije je najpoznatije djelo kip prvog hrvatskog kralja Tomislava u Zagrebu. Još neki od osječkih parkova koji nose imena hrvatskih narodnih vladara su i park kneza Branimira, te park kralja Petra Krešimira IV, koji je uređen u francuskom stilu i očuvan kao takav do današnjih dana. U duhu francuskog stila park je podijeljen u 3 geometrijska dijela od kojih svaki predstavlja posebni dio unutar cjeline. Radi se o raskošnom parku, posjećenom u svako doba godine. Najveći i najstariji perivoj u Osijeku je perivoj kralja Tomislava. Južno od perivoja nalazi se Europska avenija, jedna od brojnih prometnica kojom prolaze osječki tramvaji. Vrijedi istaknuti činjenicu da su Zagreb i Osijek jedini gradovi u Hrvatskoj koji još uvijek imaju aktivnu tramvajsku mrežu. U sklopu perivoja nalazi se i dječje igralište s drvenim parkom, ali i staze poveznice između Europske avenije i tvrđe, te na drugu stranu do Drave. Uz sportske terene na njegovom središnjem dijelu, perivoj obiluje i drvoredima kestena, lipa i hrasta lužnjaka. Uz šetalište Petra Preradovića nalazi se Sakuntala park, koji u svom istočnom dijelu sadrži mali glazbeni paviljon. Park i šetalište uklopljeni su uz secesijske zgrade u ulici Vjekoslava Hendla, neoklasicističke građevine Kapucinske ulice i moderne stambeno-poslovne zgrade. Iako je park više puta preuređivan, od 2018. ponovno je uređen u stilu secesije.
Uz rijeku Dravu smješteni su sportski tereni, ugostiteljski objekti i druge interesne točke. S jedne strane Drave su šetalište kardinala Franje Šepera i zimska luka, dok su na lijevoj obali Drave šetalište promenada, plaža i bazeni Copacabana, zoološki vrt i druge znamenitosti. Poznati simbol grada je i pješački most preko Drave, koji povezuje gradsko središte s rekreativnim središtem na lijevoj obali Drave. Kapucinska ulica svakako je jedna od poznatijih ulica u središtu Osijeka. Ulica je dobila dodatno na značaju izgradnjom tramvajske pruge 1880-ih godina, s obzirom da su se ubrzo cijelom njezinom dužinom počele razvijati štedionice, banke i trgovine. Na početku ulice nalazi se i Kapucinski samostan, po kojem je ulica dobila ime. Jakob van Eggendorf, ratni savjetnik cara Leopolda I, darovao je Kapucinima posjed, na kojemu su u prvoj polovici 18. stoljeća izgrađeni samostan i crkva, pod zaštitom Svetog Jakova Apostola. Dolazimo i do glavnog, ujedno i najstarijeg trga u gradu, a to je trg Ante Starčevića. Radi se o trgu koji je izgrađen krajem 17. stoljeća. Osim fontane i spomenika Anti Starčeviću, ondje se nalazi i skulptura pod nazivom Grupa građana, koja svakako ističe humanu i socijalnu funkciju trga kao jednog od omiljenih okupljališta Osječana. U neposrednoj blizini spomenutog trga nalazi se i Osječka katedrala Svetog Petra i Pavla Apostola, sagrađena u neogotičkom stilu krajem 19. stoljeća. Točnije, radi se o konkatedrali koju je dao sagraditi biskup tadašnje Đakovačke i Srijemske biskupije Josip Juraj Strossmayer. Vrijedi zapamtiti i podatak da je riječ o trećoj najvećoj katedrali u Hrvatskoj. Uz ove prizore iz središta grada Osijeka, pozdravljamo srdačnu i gostoljubivu Slavoniju, kojoj ćemo se vratiti u budućim putopisnim nastavcima.